dobila bi se ista količina energije po izračunima, po samim izračunima ovog projekta koje je HEP izradio. Znači, ovdje bi svi imali koristi, lokalna zajednica. Tako se je. Dobar dan svima. Ja sam Željka Leljak Gracin iz Zelene akcije. Mi smo se ovdje danas okupili na prosvjednoj akciji i pres konferenciji, odnosno konferenciji za medije, ispred Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, povodom ponovnog apela ne samo na ministarstvo ispred kojeg se nalazimo, nego i na Vladu i na HEP da odustanu od promašenog projekta hidroenergetskog sustava Kosin. Radi se, da podsjetimo, što smo već puno puta govorili, o ideji koja je starija od pola stoljeća. U tih više od 50 godina nisu se ispitivale nikakve alternative, nego se uporno gura ta jedna stara ideja da je potrebno izgraditi taj megalomanski sustav za čak 3,4 milijarde kuna, što je vjerojatno u međuvremenu još narasla cijena i još će narasti. A u tih 50 godina mještanje Kosinske doline potpuno se zanemaruje, kao da oni nemaju apsolutno nikakvu ulogu u cijeloj priči. Taj projekt, osim što je upitne kvalitete i upitne isplativosti, jednostavno predviđa da će dva sela, a to su Gornji Kosin i Mlakva, da će stanovnici biti raseljeni. I nikada se nije ispitivalo nekako alternativno rješenje. Radile su se nekakve nove studije utjecaja na okoliš koje su samo imale puno veći broj stranica i takozvanih stručnjaka koji su na njima radili, ali koje jednostavno nisu uzele u obzir sve vrijednosti tog kraja. To je kraj vrlo bogate kulturne i povijesne baštine, a isto tako i prirodno vrlo bitan kraj. Znači, taj projekt će imati izuzetno poguban utjecaj na bioraznolikost, a s druge strane, Hrvatska već 2/3 svoje energije proizvodi iz hidroelektrana i nikako da se okrene nekakvim novim inovativnim rješenjima, jer naime od hidroelektrana na rijekama, kao što je rijeka Lika, u svijetu se pomalo odustaje, tako da se u svijetu puno više hidroelektrana ruši nego što se gradi. Javili sa jednim osnovnim ciljem. Treba zaustaviti projekat hidroelektrane Kosin iz nekoliko razloga. Postoje i studije koje su ignorirane i metnute u stranu i nisu uopće uvažene u planiranju toga projekta, gdje postoje i pomoćne solucije, drugi objekti da se dobije ista količina struje i vode bez potapanja Kosina. Što se tiče nas dole, nas se omalovažava totalno, čak niko neće da razgovara s nama. Od lokalne uprave, samouprave do HEP-a, projektanata, inženjera koji djeluju dole na terenu. Nekoliko godina intenzivno radio sa mještanima da se zaštite njihova prava i neko ljudsko dostojanstvo. Evo, čuli ste sami što se tiče mještana kakva je situacija. Napominjali smo kolika bi šteta bila po kulturnu baštinu. 35 arheoloških nalazišta tamo, ima 20 špilja i jama. Jednostavno ništa od toga niti se istražuje, niti se valorizira. Pa čak ni mišljenja određenih stručnjaka i određene znanstvene studije koje su učinjene, recimo društveno-sociološka studija koju Ivo Pilar izradio, tek prvi put izišla u javnost kod znanstveno-stručnog skupa u Kosinju, po kojoj koja je negativne rezultate daje po projektu.